Kad ste čuli da je u Zagrebu, koji je veliki grad, multimilijonski, kad je napravljen novi park u Zagrebu? Gradi se i jedan park za koji neki kažu da je najskuplji. Ako se ne varam, 4 milijuna eura je cifra parka. Nije to baš tako jeftino. Da, skupo je, ali imamo kapacitet opet iz europskih fondova da to izgradimo i to je faza 2 areni ili je arena faza 2 tog parka, jer on se nalazi u neposrednoj blizini. To će činiti jedan veliki, lijepi sportsko-rekreacijski kompleks, gdje će tribina od arene jednim dijelom biti otvorena i prema vanjskom dijelu parka, stopit će se park i sama arena Bjelovar. To je vam i opet to naselje Sjever 2 i Sjever 1, dakle to je doslovce 500 metara udaljeno i od jednog i od drugog naselja, zato je tako veliki. U Sjeveru 1 je otprilike 4000 stanovnika već sad, a u Sjeveru 2 je potencijal od novih 4000 stanovnika. Dakle, mi moramo, ako želimo da se grad razvija, razmišljati na jedan veći način i sustavan pristup. Ne mislim da je to preskupo, 4 milijuna eura, znači stadion plus park, sve ukupno negdje oko skoro 5 hektara zemljišta. Mi, realno gledajući, ne gradimo parkove. Da. Ja se ne sjećam kad je zadnji put neki park napravljen. Mi imamo Višnjik u Zadru, imamo Borik u Bjelovaru, imamo te stare parkove koje uređujemo, dorađujemo i tako dalje. Bjelovar je pun parkova. Mi imamo centralni gradski park, jedan od najljepših u Hrvatskoj. Neki Bjelovarčani ga onako malo posprdno nazivaju Central Park.